Prema podacima Unije za održivi povratak i integracije, oko 2,5 milijuna Bosanaca i Hercegovaca tijekom posljednjeg rata bilo je primorano napustiti svoje domove. Danas, 20 godina poslije, u Bosni i Hercegovini 75 tisuća osoba su izbjeglice. Podaci su to UNHCR-a koji pomaže u njihovom povratku na prijeratna prebivališta. Bahra, Edina i Serđada na svoje prijeratno ognjište vratile su se prije 14, odnosno 13 godina. Ove vrijedne žene dokaze su da se, ako im pomognete, izbjeglice mogu i žele osamostaliti i raditi. Pomogli su mi ljudi iz UNHCR-a sa donacijom od 3.500 za materijal i tu sam se našla nekako. Više s psihičke strane nego financijske. UNHCR radio jedan program s nama gdje smo dobili krave, dobili poljoprivredne mašine, nešto plastenika. Je to dobro došlo ženama, povratnicama koje rade sad na svojim poljoprivrednim dobrima. Radim sa gljivama, prvo sam bila u berbama, sad radim znači u firmi na otkupu šumskih plodova. Zahvaljujemo se puno, puno. Bez te plusne komore ne bi mogli ni raditi. Nažalost, i danas, 20 godina nakon rata, u Bosni i Hercegovini je 43.000 porodica bez krova nad glavom, a 2.400 bez struje. 2400 obitelji još uvijek u kolektivnim centrima i alternativnom smještaju. Neovisno od toga, 340 tisuća stambenih jedinica je rekonstruirano. U jednom periodu od 4-5 godina bi moglo se obezbediti 27.000 stambenih rješenja širom regiona, od toga 5400 samo u Bosni i Hercegovini. A bit će to rezultat regionalnog stambenog projekta koji je započeo sa realizacijom uz pomoć Razvojne banke Vijeća Europe. Osim toga, za potrebe povratka u naredne 3 godine bit će obezbjeđeno 200 miliona eura iz brojnih fondova, među kojima je Saudijski razvojni fond OPEC-a, te iz državnog i entitetskih budžeta.